Ovo je zvonjava čičkih zvončara, a njome je u subotu na sjeveru Istre započelo 5. doba. Ovako će biti narednih 2,5 mjeseca. Jedan zvončar na sebi ima obično bijele hlače zvončarske, kratku majicu na prugice, kožu, špag, zvona, kapu. Ima ili sekiru ili rog ili batik ili nešto sve od drva. A to simbolizira neki uzorak iz prirode, s čim se ljudi bave. Tako bi tesari u prošlosti imali sjekiru, a stočari životinjski rog, danas omiljen među čičkim zvončarima. To je rog od istarskih boškarina koji su tu bili namijenjeni umjesto traktora nekad. Sad je to malo drugačije, ali od davnina još ih čuvamo i nosimo u maškarama. Pa mi kad krenemo onda cijeli dan se ne vrnemo doma, a sad od kuće do kuće pomalo, od sela do sela i u 2 ture obajdemo cijelu kićariju. Pritom ih domaćini časte domaćim fritulama, kobasicama i kuhanim vinom, koje ih, pored ovdjeh krzna oko vrata, a koje simbolizira u prošlosti stočarski kraj, grije u hladnim pusnim danima. Ove godine nije to tako, ali znači, trebali bi prizivati proljeće a ovaj put ćemo prizivati zimu. Najmlađi među njima je 10-mjesečni Ivano. Doduše, reći će njegovi roditelji, nisu ovo prve Ivanove maškare. Prve je odradio još dok je bio u trbuhu. Prelepo. Što sve radite? Hodimo naokolo pomalo, zvonimo, pijemo, širimo tradiciju. U prošlosti su ovi zvončari imali manja i lakša zvona. Prije pola stoljeća odlučeno je da oko pojasa moraju visiti 2 primjerka, svaki težine po 4 kg. Po tome su jedinstveni. Ne osjetite ih. Na početku su malo teža, ali kad pride to sve na svoje, onda je to ok. Čaj lepo se ni teško navadi. Pa drugi dan bimo još.